Nakon više od 500 metara dugog rudarskog rova, prizor je koji ledi krv u žilama. U plastičnim košarama i vrećama posmrtni su ostaci žrtava partizansko-komunističkog zločina. On se dogodio u Sloveniji krajem svibnja i početkom lipnja 1945. kada je drugi svjetski rat već bio gotov. Ovo što smo danas tu vidjeli i doživjeli, to je toliko potresno i prestrašno da ne možemo vjerovati da se o tome još uvijek na neki način prikriva i da se ne želi govoriti. Vrlo potresno i tužno. Toliki ubijeni, živi, zakopani, a do danas niti riječi o tome. Ovdje je umrlo preko 3000 ljudi, među njima 2000 Hrvata, 700 Slovenaca i 300 Nemaca. Posmrtni ostaci nalaze se u rudniku Barbara Rov u Hudoj Jami. Otkriveni su 2009. Trebalo je čak 6 mjeseci mukotrpnog rada kako bi se iza nabacanog građevinskog materijala i 5 metara debelog zida otkrio strašni prizor. Zločin u Hudoj Jami počinila je slovenska jedinica KNOJ-a, 3. brigada KNOJ-a. Komandant te brigade je bio Bratanar Atanesko. U samoj brigadi likvidaciju izvršio 1. bataljon kojeg je vodio Benjamin Žižmond. Njih 18 još uvijek je živih i danas primaju novčanu partizansku naknadu mjesečno zajedno sa penzijom preko 1500 eura. Unatoč europskim rezolucijama osudi komunizma, hrvatske se vlade izmjenjuju, a krivci još nisu procesuirani. Okupljena u Hrvatsko nacionalno etičko sudište, skupina uglednih hrvatskih intelektualaca učinila je što je mogla. Sastavila etičku osudu za zločin. Sve se može razmatrati sa etičkog aspekta, kazneno-pravno i moralno-etičkog aspekta. Tako da Hrvatsko nacionalno etičko sudište nastavit će postupak razmatranja, održavati tribine i govoriti u javnosti, nastojeći osvijestiti hrvatsku javnost da ono što određene političke grupacije danas u Hrvatskoj govore, da to ne odgovara istini. Žrtve koje su tražile zaštitu savezničke vojske od režima diktatora Josipa Broza Tita, ovdje su žive zazidane prije 70 godina. One se još tamo nalaze. Nedavno je dakle prihvaćen u Sloveniji zakon o obilježavanju vojnih grobalja. Po tom zakonu dakle ovo mjesto obilježeno je kao mjesto vojnoga stradanja. Dakle, za vrijeme rata. Potpuno je jasno da se ovdje radi o posljeratnom zločinu i na taj način, na neki način, prikriva se stvarna narav toga zločina, zločina iz ideologije, komunističke ideologije. Pa ja bih predložio da se sve ono što je ovdje nađeno, a znade se da pripada Hrvatima, da im bar to priuštimo, da ih pokupamo u njihovom polju, u polju naše domovine Hrvatske. Meni se čini da je to najbolje hrvatsko polje. U subotu 5. rujna javnosti je prvi put omogućen ulaz u strašni rov. Ono što su nazočni poslije toga mogli učiniti, učinili su. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Svjetlost vječna svjetla ima. Počivali u miru. Amen.